Mi smo krenuli sa projektom energetske obnove zgrade gradske uprave negdje početkom 2018. godine sa projektiranjem i evo nakon projektiranja u 9. mjesecu 2018. godine smo potpisali ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost na iznos projekta od 3.230.000 kuna, od čega nam je sufinancirano 1.000.000 kuna. I dodatno smo od Ministarstva regionalnog razvoja dobili još 1.000.000 kuna za taj projekat. Onda poslije toga je naravno išla faza izvođenja gdje smo ugovorili radove sa poduzećem koje je dobilo na javnoj nabavi Jukić Tam d.o.o. i uspjeli smo cijeli projekat izvesti za 2.300.000 kuna. Dakle, uspjeli smo i na samom projektu uštediti gotovo 1.000.000 kuna i naravno sufinanciranje je opet 30% od 2.300.000 je naš trošak, 70% je trošak Fonda za zaštitu okoliša i Ministarstva regionalnog razvoja. Ovim projektom za energetsku obnovu gradske uprave dobili smo osim značajnih ušteda u potrošnji električne energije od, evo po nama procijenjeno 60%, podignuli smo energetski razred cijele zgrade sa C na A i uspjeli smo osposobiti tavanski prostor i prizemni prostor koji nisu bili upotrebivi, tako da smo dobili još 2 kata za korisno korištenje tih prostorija unutar gradske uprave.